Veoma je teško čak i početi dopremati veliku opremu poput motornih pila i mašina za rezanje na pogođene otoke. Ne mogu ih jednostavno dopremiti autoputevima u područja u kojima su neophodne. Za takvu akciju bit će potrebni čamci, čak i avioni. Na terenu će se za sada morati koristiti sve što imaju. Dakle, sve što se može spasiti i upotrijebiti za čišćenje puteva. Vojska i zrakoplovstvo zajedno rade na dopremanju te opreme kako bi pomogli vojnicima koji su već stigli u pogođena područja. Ali uglavnom će se morati oslanjati na ono što pronađu na otocima. Do njih je veoma teško doći, jedini način su brodovi ili helikopteri. Već čujemo obećanja od zemalja poput Sjedinjenih Država, Australije i susjednih zemalja Jugoistočne Azije da će poslati pomoć. Svi izražavaju želju da pomognu. I Filipinci su obećali da će sve resurse koje imaju staviti na raspolaganje. Vojska je uključena u spasilačke akcije, doprema hranu i druge potrepštine pogođenom stanovništvu. Na Filipinima su već predstavnici međunarodnih humanitarnih organizacija. Na terenu je osoblje ne samo Filipinskog Crvenog križa, nego i Međunarodnog Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, kao i predstavnici Svjetskog programa za hranu. Tu je i UN-ov ured za koordinaciju humanitarnih pitanja OCHA. Svi ti ljudi pokušavaju uskladiti akcije dopremanja pomoći i pomaganja filipinskoj vladi u naporima koje trenutno poduzima u pogođenim dijelovima centralnih otoka.